Gospodine, pomozi mi zauzdati jezik sve dok ne znam što želim reći. Zalažem se za tišinu. Ljubav ne pravi buku. Riječi pokreću. A kako? Riječi koje su pune sitničave kritike, pune mržnje i žele dotući druge, rastavljaju ljude. Stvaraju nemir i dovode do nasilja. Riječi koje su pune snage ljubavi, sastavljaju ljude. Zrače radošću, čine ljude novima i stvaraju jedan bolji svijet. Svaka riječ je kao rađanje. Riječ koja prodire u srce, mijenja srce. Riječ u pravi trenutak kazana, saslušana, napisana ili pročitana, kao kruh je u vrijeme gladi. Budi ljubazan u svojim riječima. Riječi moraju biti svjetlo. Riječi moraju miriti, moraju približavati ljude ljudima, uspostavljati mir. Gdje riječi postanu oružje, tu nastaju i neprijatelji. Život je prekratak, a naš svijet jako mali, da bismo iz njega stvarali bojno polje.